Još jedan požar, ali ovaj put na brdu Panos kod Višegrada. Požarištem je zahvaćeno oko 10 hektara guste crnogorišne šume, a na svu sreću seoske kuće još nisu ugrožene. Otkako je sinoć buknuo požar na brdu Panos kod Višegrada, koje je prekriveno gustom borovom šumom, i pored napora vatrogasaca i radnika šumskog gazdinstva, danas se proširio na nekoliko hektara gutajući sve pred sobom. Vatrogasci pokušavaju da zaustave vatrenu stihiju na seoskim putevima kako se ne bi proširila na sela Veletovo, Čengiće, Crnčiće i Dubovik. Odbrana sela zasad odoljeva plamenu koji potpomaže vjetar. Čitavo područje je prekriveno gustim dimom koji se širi prema Višegradskoj kotlini. Ne plašimo se još, malo podalje ovako od nas tamo, ali sad znam, vjetar je i šešarika, borovina je, kad vjetar može začas prebaci preko puta šešariku i evo odmah, ali sad zasad nemamo, nema još opasnosti. Ali što se tiče, ne daj Bože, imamo ovdje malo vode, ima potoka, pa malo bi gasli. Pa ne bojimo se još, ali vjerujem, ugušće nas ovaj dim, silazi, postepeno silazi na niže. Sad da li će preći preko potoka, to mi ništa ne znamo. Da li će se ovo uspjeti ugasiti. Ja sam bio do 12 sati, bio sam kuću, nismo spavali, sjedli smo tu. Ali gledali smo vas da taj požar, da li će širi se dalje, plamini se vidio. Pod požarištem je prema podacima šumskog gazdinstva za sad oko 10 hektara crnogorišne šume. Procjena štete će se uraditi kad se požar smiri, ali je sigurno da je velika.